Znači, ljudi, prije nego što krenete da gledate ovaj video, šta da urade? Reći? Like i subscribe. Znači, L, A, J, K. Najče smo u ovoj školi. Najbolje znam igrat košarku. Gledaj, ovi su tkiša. Gdje ste vi djec krenuli? Je, kako nam, kada smo kakve čokolade da vam dam? Krenuli smo, sad smo da igramo košarke. Vi da igrate košarke, pa vi nemojte pojma šta je košarka. To ti misliš, pa hoćeš da igraš protiv mene i protiv moje sestre. Meni to dvije sestre. Haj, neđe ođite i kupite sebi sladoled i ližite. Ti ne smiješ igrati protiv nas, bojiš se da ćeš izgubiti. E sad ste prevršili svaku mjeru, haj igramo. Ne, sam rekao da sam najjači. Igra još nije gotova. To! To je zato što ste imali sreće. To je zato što ti nemaš pojma. Like i subscribe. Znači L, A, J, K.